Hrvatski glazbenici apeliraju na spas glazbene industrije. Trio Gušt u suradnji sa Žerom iz Crvene jabuke snimili singl E moj kume. Vice Vukov rođen prije 84 godine. Premijera spota To ne mogu podnijet izvodi Petar Dragojević. Definitivno mislim da smo mi struka koja je bez konkurencije najpogođenija. I da su to ljudi zapravo ne razmišljaju višeslojno. Oni gledaju nas koji smo istureni i onda čak znaju kako to kod nas biva, nas odmah osuditi kao što se oni bune, otpjevaju ne znam tri tona i dobiju toliko novca. A ljudi ne znaju da u pozadini ima puno ljudi koji su s nama, koji zapravo rade da bi sve to skupa tako izgledalo. Da je to jedna velika mašinerija. S druge strane, ljudi koji su specijalizirani za velike koncerte. To su ljudi koji imaju takve ogromne pogone, toliko puno ljudi da bi se to sve skupa održalo na životu. To je u konačnici tehnika u koju neprekidno treba ulagati. I to je jako, jako puno ljudi koji ovoga trenutka zaista nekako hodaju po rubu i mislim da bi se trebala donijeti neke odredbe koje bi omogućile pod ovakvim iznimnim uvjetima da jednostavno možemo normalno raditi svoj posao i da mislim u konačnici da možemo pjevati. Život bez glazbe je zapravo nemoguće. Zbog situacije povezane s pandemijom koronavirusa, više od 90% svih glazbenih događanja ove godine otkazano. Kreativna glazbena industrija pati zbog nejasno definiranih kriterija za održavanje javnih okupljanja, a mnogi hrvatski glazbenici ističu kako 15.000 ljudi u proteklih 6 mjeseci nisu generirali gotovo nikakve prihode. To je stvarno specifična stvar. Ja ne znam da li je iko... Turistička industrija bi bila u istoj situaciji kad ne bi nijedan turist došao, ne? To je nezamislivo, ali ovo je zamislivo. Sa muzičarima je sve zamislivo jer lako će oni. Ne znam, mislim, ako je vlada odredila da 4.500, ne znam, daje svakome koji nije u stanju raditi zbog COVID-a, ne znam zašto je odlučila da daje 3.000 glazbenicima koji nisu u stanju raditi zbog COVID-a. Mislim, uvijek smo podcijenjeni tu i... Nije dobro. A svirat se može ako ideš u rizik, ne. A oni su uvjeravaju ljude da se ne smije ići u rizik. Ne smije se ići u rizik. A kako ćemo? Ne možemo svirati jednostavno, ne? Dok je većina država članica EU već donijela hitne pakete mjera bespovratnih sredstava za pomoć glazbenoj industriji, čiji se povratak u normalu ne očekuje prije sljedećeg proljeća, hrvatski glazbenici putem medija apeliraju na hitno usvajanje paketa financijske pomoći za kulturni sektor, te što jasnije, provodljivije i praktičnije ekonomske mjere. Život, egzistencija je u pitanju. Mislim, ima 15.000 ljudi, kažu, HGU kaže 15.000 ljudi koji žive od toga. Pa nije to zanemarivo u jednoj zemlji da 15.000 ljudi na jedan put nemaju nikakav prihod. Mislim da bi se trebalo o tome pristupiti malo zbiljnije. Osim toga, ti svi budžeti i pomoći i ovo ono su toliko enormno, milijarde eura, nemam pojma, mislim, pa da se ne može za 15.000 ljudi naći neko rješenje da ti ljudi prežive. Ja ću preživjeti, ali neko ko stvarno mislim, živi u ovom času, mlađi je čovjek, nema iza sebe nikakvu ušteđevinu, treba kupiti stan, možda, ko zna šta, dijete je došlo. Mislim, ljudi imaju velikih problema ako nema prihoda. Ne znam, ja se nadam nečem, mislim, i HGU i ove udruge umjetničke druge vjerojatno razgovaraju s vladom i natjeravaju ih. Znam da je teška situacija i da se biraju prioriteti, ali ipak ja mislim da i ovo mora doći na red. Meni više ništa ne treba, dao si mi Bože sve, na usne pjesmu pa kroz vinograd ispunio svaku želju. Trio Gušt i Dražen Žerić Žera, pjevač legendarne Crvene jabuke, snimili su novi singl E moj kume. Pjesma se zbog pandemije koronavirusa, ali i ostalih obaveza, skrivala u ladici posljednjih pola godine, a sada je konačno ugledala svjetlo dana.
Pjesmu će uživo predstaviti na vrhuncu ljetne sezone na festivalu Melodije Hrvatskog juga u Opuzenu u petak 7. kolovoza. Tekst pjesme potpisuje Nenad Ninčević, aranžman Ante Toni i Lasan, dok je autor glazbe Mirko Šekovski Geronimo, koji sa Žerom surađuje već dug niz godina. Živi se od mora, od mriža i uza, broidu se žuji od vesla, mašklina. Vinko Vice Vukov, hrvatski umjetnik, pjevač, publicist i političar, rođen je na današnji dan prije 84 godine. Rođeni Šibenčanin prvi put je zapjevao kao gimnazijalac 1953. u opereti Ševa. Glazbenu karijeru započeo početkom 1959. kada se odazvao na jednu audiciju za pjevača, a nakon kojemu pristupa direktor Opatijskog festivala, koji mu nudi nastup na festivalu gdje je s pjesmom Mirno teku rijeke osvojio prvo mjesto. Tijekom ranih 70. godina prošlog stoljeća postao je simbolom hrvatskog proljeća, te nije nastupao sve do 1989. Iste godine objavio je novi album, a tijekom 1990. održao je uzastopni niz od 14 rasprodanih nastupa u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog, postavivši još nenadmašeni rekord. Porina za životno djelo dobio je 2000. godine. Preminuo je nakon duge i teške bolesti 2008. godine. Zadnju kartu nudim, uzoru ću poći, kad ne vide me ljudi. Ako ne uzmeš me sada, više nemam koga krivit, ni ovo jugo što se diže, ništa neće me umirit. To ne mogu podnit, to ne mogu sebi donit, da me ljubav tvoja striša, još jedna karta opet liša. To ne mogu podnit, nemirnim morem sada plovit, samo malo lude sriće, nama cvitalo bi cviće. Tebe padam, za ljubav tvoju molim, zadnju ješku ti ostavljam, sad ti kažem da te volim. Ako ne uzmeš me sada, više nemam koga krivit, ni jugo što se diže, ništa neće me umirit. To ne mogu podnijet, to ne mogu sebi donit, da me ljubav tvoja striša, još jedna karta opet liša. To ne mogu podnit, nemirnim morem sada plovit, samo malo lude sriće, nama cvitalo bi cviće. Da
me ljubav tvoja striša, još jedna karta opet miša. To ne mogu podnit, nemirni morem sada plovit. Samo malo lude sriće, nama cvitalo bi cviće.